Kao što smo već rekli na početku emisije, dvije su godine prošle od ulaska Hrvatske u Europsku uniju, a ono što je važno uz današnji dan, dakle 1. srpnja 2015. godine, od danas hrvatski državljani više ne moraju imati radnu dozvolu za Njemačku, Belgiju, Luksemburg i najnovije za Španjolsku. Upravo zato kako bismo govorili o zapošljavanju, o potencijalnom odlasku hrvatskih radnika u inozemstvo, s nama su danas gošće iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Ivanka Zlatec, rukovoditeljica odsjeka Euresa i međunarodnog posredovanja, te Ivana Šimek, rukovoditeljica odsjeka rada s poslodavcima iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Dobro jutro i dobrodošle. Gospođo Zlatec, odmah na početku, znamo li o kolikim brojkama govorimo, koliko je Hrvata otišlo na rad u inozemstvo, recimo u ove dvije godine od kad smo članica Europske unije? Ono što mi možemo ispred Hrvatskog zavoda za zapošljavanje reći su dakle statistički pokazatelji, odnosno brojevi koji govore o odlasku osoba prijavljenih u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. I u tom kontekstu iz evidencije je odjavljeno oko 6.500 osoba s razlogom zaposlenja u inozemstvu. U ove dvije godine? U ovom razdoblju, tako, u ovom razdoblju dvije godine. Imate li podatke o tome gdje su otišli, odnosno koja je bila finalna destinacija? Da, finalna destinacija zapravo tradicionalno kao i prije nego smo postali članica Europske unije, to su Njemačka i Austrija i nakon toga Slovenija i Italija. Možemo li o zanimanjima ili stručnoj spremi? Što se najviše traži? Visokoškolovani, visokoobrazovani, koja zanimanja zapravo? Ako govorimo generalno, dakle u kompletnom europskom tržištu rada, onda je zapravo za svaku državu članicu specifično, dakle specifično su kretanja na njihovom nacionalnom tržištu. Dakle, ne možemo govoriti generalno o nekom zanimanju koje je traženo na razini Europe, već se radi zapravo o takozvanim negdje građevinari, negdje zdravstveni djelatnici. Tako, dakle, Njemačka tradicionalno prije je bila građevina, više sada nije. Dakle, sada govorimo o deficitu medicinske struke, IT struke, dok recimo ista je situacija i u Irskoj i u Velikoj Britaniji. U Austriji ono što je specifično, to su recimo deficiti u zimskoj turističkoj sezoni, dakle za moderna turistička skijališta, dakle zanimanja srednje stručne spreme tipa konobari, kuhari, dakle pomoćno osoblje. Jedan dio današnjeg razgovora biće usmjeren naravno i na sezonski rad, koji jednim dijelom je sada aktualan izuzetno zbog naše turističke sezone, jednim dijelom ako govorimo o Zagrebu je onda aktualan cijele godine. Gospođo Šimek, je li popularniji odlazak onda sada u Njemačku, odnosno u inozemstvo raditi ili sezonski raditi u Hrvatskoj? Pa evo, odmah ću vam odgovoriti. Prvo, zapošljavanje u inozemstvu općenito postalo je puno prije ulaska u Europsku uniju. Ako gledamo brojke, unazad, evo, nećemo se vraćati 20 godina, unazad 10 godina, onda te brojke su se kretale od 1500 osoba koje su odlazile i zapošljavale su u inozemstvu, pa do negdje 3000. Ako gledamo zapošljavanje na sezonskim poslovima, ta brojka se kretala od 25.000 do 40.000 prošle godine. Znači, neusporedivi su podaci. Budući da je danas, prvi dan kako ne trebaju radne dozvole za, čuli smo dakle, Njemačku, Belgiju, Luksemburg, najnovije za Španjolsku, može li se onda očekivati nekakav val sad, pogotovo novi odlazaka ljudi u inozemstvo, posebno onda u Njemačku? Pa osobno ne vjerujem da će biti izuzetno veliki val, jer to su mogli i do sada. Znači, mogli su praktički suradnje sa Njemačkom postoje ranih 90-ih. I mogli su i tada odlaziti, mogli su od 1.7.2013. kad smo postali članica Europske unije, moći će to i danas. Vjerujem da će trendovi biti tu negdje. Može li se onda dogoditi da, recimo, kako sada u ljetnim mjesecima naročito raste potražnja za sezonskim poslovima na hrvatskom Jadranu, ostanemo bez ljudi kojima će nekako biti primamljivije otići u inozemstvo nego doći ovdje na našu obalu? Pa to nije zapravo možda i moguće, ajmo to tako reći. Zašto? Zato što sezonski rad, prvenstveno Hrvatska je sezonska destinacija, sezonskog karaktera. Aktivnost zapošljavanja, posredovanje pri zapošljavanju, sezonskom zapošljavanju je izuzetno značajna aktivnost iz nekoliko razloga. Prvenstveno zato što Hrvatski zavod za zapošljavanje istražuje potrebe poslodavaca. Znači, mi svake godine krećemo u posjete poslodavce ciljane da bismo istražili potrebu. Tu je naša anketa poslodavaca, tu su prezentacije, sajmovi poslova, tu je čitavi niz aktivnosti koji mi poduzimamo kako bismo znali točno što poslodavac treba, što on očekuje i što mu mi možemo ponuditi. Tako da je dovoljno sezonskih radnika. Dobro, i što poslodavci najviše traže? Koje zanimanje? Pa, konobari, kuhari? Dobro pitanje. U pravilu, kad govorimo o sezonskim poslovima, treba reći da su to poslovi u svim djelatnostima, ali gotovo 70% poslova se odnosi na ugostiteljstvo i turizam. Znači, djelatnost pripreme, usluživanje hrane i trgovina. I gotovo su to onda i ugostiteljska zanimanja. Znači, prodavač,
konobar, kuhar, pomoćni konobar, pomoćni kuhar, sobarica, čistačica. To su nekako najtraženija zanimanja i zanimanja koje se najviše zapošljavaju. Može li se, gospođo Zlatec, reći da će od danas početi još veći odljev hrvatskih građana u inozemstvu s obzirom na ovo dobijanje radnih dozvola, odnosno otvaranje tržišta u nekim zemljama od 1. srpnja 2015. To je upravo Ivana i malo prije odgovorila. Zapravo ne možemo reći da očekujemo masovne odljeve mozgova ili masovno iseljavanje. Dakle, sva ona radna snaga u Hrvatskoj koja ima interes za mobilnost profesionalnu i geografsku, mogla je to i do sada ukoliko bi se ispunili uvjeti, dakle, s jedne i s druge strane, dakle, uvjeti postavljeni od strane stranih poslodavaca i uvjeti koje osobe zadovoljaju, dakle, znanja, vještine, poznavanja jezika u prvom redu. Dakle, ne možemo ovdje pričati o nekim očekivanim većim trendovima, jedino što je administrativno možda lakše ostvariti radni odnos. Dakle, možda nema radne dozvole i tih procedura. Trebamo li strahovati od toga, recimo, Slovenci i Austrijanci još nisu otvorili tržište, na neki način uzeli su pravo na one tri godine, ako se ne varam, još. Možemo li onda tek strahovati, ili jer i dan danas ljudi rade i u Sloveniji i u Austriji. Tako je. Dakle, postoje ti deficiti tržišta, nacionalnih tržišta rada i upravo za te radnike koji su njima deficitarni, sve te države koje imaju u ovom trenutku ograničenja, s druge strane imaju i određene administrativne olakšice, tako da se državljani i Republike Hrvatske u tim zanimanjima mogu zaposliti bez obzira što postoje takozvano tranzicijsko razdoblje. Dakle, ukidanje tranzicijskih razdoblja od 1.7. ove godine za neke države ne znači i zaista ne može ukazivati na to da ćemo imati masovne odlaske u inozemstvo. Ja bih se još kratko vratila na ovaj sezonski rad, budući da je izuzetno aktualan i da će mnogi, ja se nadam i vjerujem, naći posao u sljedećih nekoliko mjeseci upravo u obliku tih sezonskih poslova. Kako ljude što bolje uputiti, što im savjetovati kad se javljaju na takav posao, odnosno kako da ostvare taj posao, da barem u nekoliko mjeseci nekakvu egzistenciju bolju za sebe ostvare? Dobro pitanje, ili izuzetno važno se pripremiti. Prvenstveno, pozvala bi sve da promatraju naša slobodna radna mjesta na portalu Burza rada. Zašto? Zato što s tim poslodavcima Hrvatski zavod za zapošljavanje ima suradnju i poznaje i poslodavca i radno mjesto. I izuzetno je važno pročitati dobre i korisne informacije prije odlaska. Znači, što trebate ponijeti, kome se trebate javiti, što u slučaju ako vam se dogodi nekakvo nezadovoljstvo, kome se možete obratiti. I zato pozivam sve, pročitajte, potražite informacije, obratite se prvom područnom uredu i ispostavi Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, jer naši savjetnici su tu da vam daju informaciju. Jer u konačnici onda i kad se pokažu možda kroz tih nekoliko mjeseci da su dobri, vrijedni, kvalitetan kadar, nikad se ne zna kad se to možda može produžiti. Točno. Na nekom drugom mjestu i u nekom drugom obliku. Točno, jer sezona traje od 6 do 9 mjeseci, nemojmo zaboraviti. A možda će nam konačno trajati 12 mjeseci bez obzira vremenske uvjete. Ko što, evo, čuli smo, u nekim zemljama sezonski poslovi traju zimi i najviše se traži radna snaga zimi, pa možda i mi uspijemo nekako uskladiti i potrebe i ponudu, a možda nas i vrijeme posluži. Hvala vam lijepa, nas vrijeme više ne služi, barem što se tiče vašeg gostovanja, ali vjerujem da smo dobili podatke i malo smirili situaciju na kraju krajeva, nekako smo svi strahovali od tog 1. srpnja, ali činjenica da ipak valjda neće doći do nekakvog velikog bijega ponovnog Hrvata iz Hrvatske.